I svijeta. Najmanje 52 osobe su poginule, više od 50 je ozlijeđeno u samoubilačkom napadu na vjerskom skupu u jugozapadnom Pakistanu. Policija je priopćila da se bombaš raznio u blizini vozila zamjenika načelnika policije koji je ubijen u eksploziji. Nijedna skupina nije preuzela odgovornost. Napadi su sve češći u Pakistanu, posebno na zapadu zemlje. Izvještava kolega Kemal Hajder. Prema našim informacijama, bio je to skup u Masnugu, a slična su se okupljanja događala širom zemlje. Vjernici su slavili rođendan poslanika Muhameda. Prema izvještajima koje smo dobili, bombaš samoubica ušao je na taj skup i detonirao eksploziv. I to odmah pored policijskog službenika, koji je poginuo. Ima poginulih i ranjenih, koji su u kritičnom stanju. Oni su prebačeni u bolnicu nekih 50 km udaljeno od Mastunga. Ovo je mali grad koji se nalazi na putu koji vodi u Karači, ali i na raskrsnici koja vodi prema iranskoj granici. Dakle, imamo smrtonosan napad u malom gradu čija je meta bio ovaj skup. Prije svega potrebno je podsjetiti da Pakistan dijeli veoma dugu granicu s Afganistanom. Balučistan je regija koja se nalazi na granici. Brojni pripadnici oružanih grupa koji su pobjegli nakon povlačenja američkih trupa smjestili su se ovdje. U Mastungu je bio još jedan napad, također nešto ranije u ovom mjesecu. Jedan od vjerskih čelnika je ranjen s još nekoliko osoba. U ovoj regiji napad je izvodio ogranak pakistanskih talibana, ali i pripadnici oslobodilačke vojske Balučistana. No niko od njih se dosad nije izjasnio, niti preuzeo odgovornost za ovaj napad. To je također popalilo alarme jer su u ovom području viđeni pripadnici grupe ISIL.